Poštovane koleginice i kolege, poštovana predsjednice, vama se obraćam. Dakle, direktno vama. Mislim da danas nije bilo mjesto, a ni vrijeme za ovu vrstu kulturnog performansa koji zaista ja podržavam. Kao čovjek iz kulture i kao čovjek koji je cijeli život posvetio kulturi i nečemu što je slično kulturi, podržavam apsolutne napore ženskog kluba i sve ostalo vezano za kulturu koja zaista povezuje ljudi i različitosti. Ali ne može se danas, kada se sjećamo nevino stradalih u vozu 671, vozu Lovćen, koji je u Štrpcima zaustavljen i iz koga je izvedeno 20 nevinih ljudi i odajemo počast, odnosno poštu, svako na svoj način tim ljudima, toj vrsti kulture sjećanja danas lijepiti koncert. Razumijem vaše napore, razumijem vaše evropejstvo, naknadno do duše, razumijem sve ostalo što ste htjeli da kažete ovim koncertom, ali danas nije bilo ni mjesto, ni vrijeme da se preko kostiju nevinih ljudi koji još nisu pronađene ili većina nije pronađena, da se na ovakav način derogiramo minut ćutanja. Zahvaljujem poslaniče Mustafić.